Prostor koji je prilagođen osobama sa invaliditetom, dakle niske sprade i krovice. Ja sam čovjek, zahvaljujem ovaj pripremi koji sam dobio ovaj, za danas. Su navedeni podaci koliko radite i doista je to sve skupa impresivno. I hvala vam i svih hrvatskih pacijenata na tom naslovu koji ulažete u općenje zdravstvene zaštite. A naš mali zadatak i županije, i bolnice, i ministarstva, države je pobrinuti se za bolje uvjete vaših grada, što će učiniti da je usluga i dostupnija i kvalitetnija. Ali isto tako ono što treba reći da cijenimo vaš rad, vaš samoprijegor i ova vlada zato je povećala materijalna prava zadnjim povećanjem za oko 30%, a ako gledamo u svim mandatima ove vlade 2016. povećanje moneto je skoro 100%, što ipak mislim da se osjeti. Prema tome, ne govorim to zbog novaca, nego zbog činjenice da prepoznamo vaš trud i vaš rad i to je iznimno važno. Ovog dana zdana u istinu me čini jako sretnim i ponosnim. Zgrada iz 36. godine u potpunosti rekonstruirana i opremljena sukladno standardima zdravstvene njege i liječenja u 21. stoljeću. Ono što je još važnije od izgleda te zgrade jest da smo poučeni COVID-om, pripremili se za, ne daj Bože, i slične situacije u budućnosti, da smo razvili i mrežu zraka, odnosno kisika, kroz navedene odjele, te klimatizirali navedene prostore. Iskoristili smo ujedno i priliku i dodatno klimatizirali odjel pulmologije. To je prekrasno za pacijente koji imaju OPB. Ono što svi na neki način već znate, jer to i često komuniciramo, u 2023. godini u Požeškoj bolnici liječeno je otprilike 8700 pacijenata bolnički. Njih 30% nisu žitelji Požeško-slavonske županije. Što nam govori u prilog da ne samo građani naše županije u nas polažu svoje povjerenje. Želimo da ovdje uvjeti budu što bolje, da nam što manje pacijenata odlazi dalje, jer je to za njih i trošak i gubitak vremena i sve uvijek je najbolje kad se može ostvariti ovdje. Grad Požega nastoji kroz svoje programe pomagati i stipendiranje studenata medicine, jer to vidimo kao jedan od potencijalnih problema, nedostatak liječnika. Isto tako, spremni smo sudjelovati i u drugim načinima privlačenja mladih liječnika ovdje u naš grad. Spremni smo dati i besplatna gradilišta sa kompletnom komunalnom infrastrukturom, besplatnom, kako bi mladi ljudi ovdje gradili svoj dom i ovdje ostali i živjeti i raditi. Ovom prilikom, naravno, kao i prethodnici, zahvalit ću se ministru Berošu na svemu onome što je učinio i pomogao kako bi se ovi veliki projekti u Požeško-slavonskoj županiji mogli i dogoditi. Ne pričamo samo o ovih milijun eura koji se danas na neki način obilježavaju ovdje u Općoj županijskoj bolnici Požega. Govorimo i o velikom projektu izgradnje Zavoda za hitnu medicinu od gotovo 2 milijuna eura. Govorimo o nabavci uređaja i u Pakracu i u bolnici, magnetske rezonance u Pakracu, sve te uređaje ovdje u Požeškoj bolnici u svega možda 2 ili 3 godine iza nas. Pred nama su i novi veliki projekti, to su po meni 4 velika projekta, jedan od njih je izgradnja novog doma zdravlja u Lipiku, za što ćemo uskoro pokrenuti postupak javne nabave. Pred nama je, ministre, i izgradnja centra za palijativnu skrb Požeško-slavonske županije u sklopu doma zdravlja, za što ćemo isto tako relativno brzo
pokrenuti ovaj projekt, odnosno natječaj za izvođača radova. Pred nama je trenutno sad projektno-tehnička dokumentacija za izgradnju nove zgrade Zavoda za hitnu medicinu u Pakracu, a u budućnosti ovdje pored Požeške bolnice i uzletno sletna staza za hitnu, hitnu medicinsku pomoć, helikoptersku službu. Rekonstrukcija i opremanje vaših odjela, to je odjel opće interne i opće i odjel endokrinologije, te isto tako odjel gastroenterologije i odjel nefrologije su renovirani, mi smo ih sada vidjeli, doista izgledaju svjetski. Ono što smo komentirali, da iako je ova zgrada rađena 1936. godine, njen raster je nevjerovatan. Možda čak i bolji nego rasteri modernih zdravstvenih ustanova, zbog toga što se u nekom primjeru želi racionalizirati prostorom, što se tada možda i nije radilo. Međutim, u svakom slučaju impresivno je vidjeti vaše obnovljene odjele koje su eto i klimatizirani, što je jako važno za naše bolesnike. Dakle, to je nešto na čemu vam zahvaljujemo, zahvaljujem kao ministar, zahvaljujem kao predsjednik vlade i potpuno je jasno ono što je u više navrata već do sada rečeno, da jedino zajednički možemo napraviti ovakve iskorake. Stoga ću ja zahvaliti ravnatelju, bolnici, županiji, ali isto tako i gradu što podržava ove napore. Zahvaliti ću i Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova EU jer su i oni sudjelovali u financiranju ovog procesa. Dakle, vrijednost je nešto malo preko milijun eura. I to nije značajan financijski iskorak, međutim ono što će vaši pacijenti u kontekstu bolje dostupnosti i kvalitete zdravstvene zaštite dobiti, to je doista važno. Važno je to što će vaši djelatnici dobiti bolje uvjete za rad, što će raditi u modernijim prostorima, primjerenijim prostorima, što će im rad s tog aspekta biti i olakšan. Međutim, isto tako reći ću da ono što smo se zajedno suglasili na našem početnom sastanku, gdje smo apostrofirali mnoge dobre, ali mnoge loše stvari čije rješavanje je pred nama, da jedino zajedno možemo rješavati ovakve stvari i da ovo nije kraj naših ulaganja. Reći ću isto tako od 2016. godine u mandatu ove vlade da smo uložili preko 3,9 milijuna eura iz sredstava državnog proračuna, od decentraliziranih sredstava izdvojeno je 10,9 milijuna eura, spomenute su tu već neke investicije tipa magneta u Požegi koji je bio vrijedan 1 300 000 eura, isto tako magnet u Pakracu, CT uređaj u Požegi i ukupno još 3,4 milijuna drugih ulaganja u vašu zdravstvenu infrastrukturu i zanavljanje materijalno-tehničke opreme. Dakle, to je naš zajednički zadatak i složit ću se u potpunosti sa onim što je kolega Glavić rekao, da na ovaj način omogućavamo adekvatnu kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Međutim, spomenut ću jedan novi detalj. Dakle, u kontekstu sveobuhvatne reforme zdravstvenog sustava koju vi pratite i na tome posebno zahvaljujem županici, jer je ona veliki zagovornik iste i prati nas doista u svim segmentima, treba reći da mi tendiramo u stvaranju centara izvrsnosti. Prema tome, ne treba u svakoj bolnici biti dostupna odna djelatnost ukoliko broj pacijenata, broj liječnika nije adekvatan. Dakle, sagledat ćemo to u širem kontekstu stvaranja centara izvrsnosti, tako da radimo paralelno na dva pravca. Jedan pravac je omogućiti osnovne djelatnosti da su doista prisutne, dostupne i kvalitetne, ali isto tako stvarat ćemo centre izvrsnosti gdje nemam ništa protiv. Da se i ova bolnica u Požegi pozicionira kao jedan centar izvrsnosti za ono što ravnatelj i njegov stručni tip prepozna da mogu razvijati do najvećih razina pružanja medicinske zaštite. To je ono što je iznimno važno. Neću duljiti, no moram spomenuti još nešto što mi je na srcu, a to je projekt heliodroma, jer nakon što smo implementirali, uveli hitnu helikoptersku medicinsku službu koja je evo i tijekom ove turističke prošle ljetne sezone pokazala sav svoj značaj i važnost. Moramo uključiti i Požešku bolnicu u tu jednu mrežu lokalnih heliodroma, stoga smo jutros razgovarali o dinamici realizacije projekta uspostave heliodroma u blizini ove bolnice. Isto tako, ne manje važno, ekstremno je važna tema razgovora o palijativi, razgovora o ranoj intervenciji.
želim poručiti da kao čelnik ove administracije ne sjedim sa glavom u pjesku, nego doista želim rješavati svoje probleme. Ovih dana svjedočimo određenim utemeljenim medijskim natpisima o nedostatku određene brige za naše najugroženije, za našu djecu sa posebnim potrebama. Potrebno je da kao društvo napravimo iskorak i krenemo od evaluacije potreba, zbog čega su sve županije obaviještene od istog. Jer ovo nije eksploatacija ministarstva, ali moramo graditi te poslije graditi bazu. Dakle, županije i njihovi upravni odjeli za zdravstvo su u obavezi sagledati potrebe, a obaveza administracije naći rješenje za navedenje.